Na početku 17. stoljeća, u Dalmatinskom zaleđu, između mora i planina, ležalo je malo mjesto Vrana. Ovo je priča o dječaku čija je sudbina nadrasla sve granice njegova vremena. Karte toga doba bilježile su Dalmaciju kao granicu dvaju svjetova, kršćanskog zapada i osmanskog istoka. Na tom međuprostoru, u siromašnoj katoličkoj obitelji Maškov, život je bio težak i neizvjestan. Nakon 2 kćeri, obitelj je dočekala sina. Dali su mu ime Josip. Njegovo djetinjstvo nije imalo ništa od romantike kakvu danas volimo pridavati prošlosti. Vrana je bila mjesto kamenih kuća i prašnjavih ulica, gdje se živjelo od dana do dana. Josip je bio, kako predaja kaže, goli bos, češće gladan nego sit. No u očima tog djeteta živjela je nešto što se u Vrani rijetko viđalo, znatiželja, i bistrina koja će mu jednog dana otvoriti vrata novog svijeta. Sudbina je to kakva je tada bila uobičajena za mnoge kršćanske obitelji u osmanskom zaleđu Dalmacije. A opet, nešto u ovom dječaku slutilo je na posve drukčiji put. Predaja čuva dirljiv prizor. Jedna starica, vidjevši ga bosa usred zime, darovala mu je obuću. Taj trenutak, gotovo simboličan, ostaće upamćen kao slika dječaka s ruba društva, kojemu je sudbina namijenila nemoguće. Trčao je ulicama Vrane, kao i svako drugo dijete. Ali legenda pamti da je već tada bio drukčiji, brz, odlučan i spreman na sve što život donese. Teška svakodnevica natjerala ga je da već u ranoj tinejdžerskoj dobi počne raditi kao timaritelj konja kod turskog zemljoposjednika u Nadinu, gdje je služio i njegov otac. No Josip nije bio samo vrijedan, bio je iznimno bistar. U kratkom je vremenu naučio govoriti, čitati i pisati turski jezik. U tadašnjim okolnostima to je značilo otvaranje vrata posve novom svijetu. Pretpostavlja se da je upravo u tom razdoblju prešao na islam, uzevši ime Jusuf. Prezime Maškov mijenja u Mašković, ime koje će kasnije postati poznato daleko izvan granica Vrane. Za vrijeme vladavine sultana Murata IV, njegov gospodar vodi ga na put u Sarajevo. Odlazak iz Vrane bio je prvi korak prema nečemu što nitko u selu nije mogao zamisliti. Ondje mladi Jusuf privlači pažnju visokog osmanskog dostojanstvenika. Oduševljen njegovom inteligencijom, odlučuje ga odvesti u Istanbul, tadašnji Carigrad, u samo središte Osmanskog carstva. Carigrad, srce imperija, grad u kojem se odlučivala sudbina cijeloga svijeta. Za dječaka iz Vrane to je bio ulazak u priču veću od bilo čega što je mogao sanjati. Na dvoru započinje skromno, kao drvosjeca u sultanskom Saraju. No njegova sposobnost, spretnost i inteligencija brzo dolaze do izražaja. Ubrzo postaje pomoćnik vrtlara, a zatim i glavni dvorski vrtlar. Položaj je to koji je podrazumijevao blizinu dvora i povjerenje. Jusuf Mašković više nije bio bosonogi dječak. Bio je čovjek u kojeg se polagala vjera. U isto vrijeme sultan Murat IV dao je zatvoriti svog brata Ibrahima, strahujući od mogućeg prevrata. Ibrahim je živio u sjeni prijestolja, zatvorenik u vlastitoj palači. Jusuf Mašković dobiva zadatak da zatočenom princu donosi hranu i vodu. Bio je to posao koji je zahtijevao diskreciju i lojalnost. No njihov odnos nije ostao na službenoj dužnosti. Međusobni razgovori, priče i pjesme ispunjavali su dane zatočeništva. Između njih se razvilo iskreno povjerenje, prijateljstvo koje će, u godinama koje slijede, presudno promijeniti tijek Jusufova života. Kada 1640. godine umire sultan Murat IV, na prijestolje dolazi Ibrahim. Novi sultan nije zaboravio tko mu je u najmračnijim danima donosio hranu, vodu i toplu ljudsku riječ. Jusuf Mašković postaje njegov savjetnik i glavni dvorski oružar. Kao zagovornik snažnije pomorske politike, Jusuf Pašas podupire rat protiv Mletačke republike. Godine 1644. biva imenovan admiralom i vrhovnim zapovjednikom mornarice Osmanskog carstva. Od tada nosi i počasnu titulu paše. Na čelu goleme flote isplovljava prema Kreti. Kod otoka poražava Mletačku mornaricu, iskrcava se i zauzima grad Haniju. Uspjesi mu donose slavu, popularnost i još veći politički utjecaj. Unatoč novostečenoj moći nije zaboravio korijene. Sestre dovodi u Carigrad, a starici u Nadinu, koja mu je nekada darovala obuću, šalje zlatnike. Taj detalj daje ljudsku dimenziju čovjeku koji je dosegnuo sam vrh tadašnjeg svijeta. No upravo na vrhuncu moći počinje njegov pad. Karijeristi i dvorski spletkari počinju ga optuživati da štiti nevjernike, da je zatajio mletačko blago. Optužbe su se gomilale, a sultan Ibrahim, poznat po nestabilnom karakteru, u trenutku rastrojstva izdaje nalog za Jusufovu smrt. Presuda je ubrzo povučena, ali prekasno. Legenda kaže da je sultan,
Shvativši što je učinio, došao do njegova tijela i nad njim zaplakao. Tako je završio život dječaka iz Vrane, koji je dosegnuo vrh Otomanskog carstva. Tragično, naglo i u sjeni dvorskih intriga. Njegov san o povratku u rodnu Vranu i mirnoj starosti nikada se nije ostvario.